proglašavam ga krivim. Za tešku tjelesnu ozljedu kazna vam je ukupno 4 godine i 6 mjeseci, a za prijetnju 10 mjeseci, ukupno 5 godina bezuvjetnog zatvora. Darko Kovačević Daruvarac osuđen je na jedinstvenu kaznu od 5 godina zatvora. Za nanošenje teških tjelesnih ozljeda dobio je 4 godine i 6 mjeseci, dok je za prijetnju dobio 10 mjeseci. Podsjetimo, Daruvarcu se na Općinskom sudu u Zadru sudilo za 2 kaznena djela, prijetnje i nanošenje teških tjelesnih ozljeda 18-godišnjoj Zadranki. U prosincu mu je istekao zakonski rok od 6 mjeseci, unutar kojeg je mogao boraviti u pritvoru, i od tada je bio na slobodi. Daruvarac je nakon presude odmah odveden u pritvor. Oštećena Lorena Gurlica na sud je došla u pratnji majke i odvjetnika, a nakon presude majka i kćer nisu htjele komentirati, ali odvjetnik Milan Petričić zadovoljan je problematiziranjem nasilja u medijima u posljednje vrijeme. Pa ono za što sam, a niste čuli, pohvalio medije je da su problematizirali nasilje nad žrtvama. Prema tome, pouka je puno šira od samog predmeta Kovačević. Na Općinskom sudu u Zadru Daruvarac je jučer priznao krivnju za djela koja mu se stavljaju na teret, a u pritvoru će čekati pravomoćnost presude. Da je odluka suda po pitanju kazne bila manja od 5 godina, tek za jedan dan Darko Kovačević do pravomoćne presude bio bi na slobodi. To je stvar ocjene suda. Podsjetimo, suđenje je oduženo zbog raznih okolnosti. Budimo iskreni, raniji sudac bi bio završio predmet da se nije razbolio. Budimo ipak korektni. Na pitanje o stanju žrtve, odvjetnik Petričić vratio se na problem objektiviziranja žrtve kroz postupak. Teško mi je staviti se u njihovu poziciju, ali taj dio objektiviziranja žrtve kroz postupak je nešto što treba riješiti drugačije. To je problem ZKP-a. Ono što je sigurno, istaknuo je Petričić, jest kako je više stvari pošlo krivo. Nereagiranjem policije, koja nema sredstava ni ljudi za pravu reakciju, praksa je pokazala da državno odvjetništvo nema ni ljudi ni sredstava za brzu i kvalitetnu istragu, a posljedica je da sud ima problema sa donošenjem presuda u ovakvim slučajevima. Čini se kako je pritisak javnosti ipak iznjedrio strogu kaznu.